jelo koje danas pripremamo zove se tuna s purom. Pura je inače sinonim za palentu. Ovo su namirnice koje koristimo, a ovo je posuđe u kojem će jelo biti pripremljeno. Dakle, prvi korak u pripremi jela se zove prvo sve pripremiti. I ako ste prvi korak dobro obavili, onda ovaj preostali dio sad predstavlja samo jedan, tako da kažem, tehnički dio kojeg ćemo u najvećem dijelu preskočiti. Dakle, ovdje se radi o pripremi jela za 5 osoba.